Dobrodošli na webinar komunalne djelatnosti Grada Zagreba Hrvatskog instituta za financijsku edukaciju koji se realizira uz financijsku podršku Grada Zagreba. Ja sam Ana. Ja sam Danijela. Jeste li znali kako su informacije o kvaliteti vode u Gradu Zagrebu javno dostupne? Tablicu kvalitete vode možete pronaći na web stranici vodoopskrbe i odvodnje. Zanima vas struktura računa za vodne usluge? Račun za vodne usluge sastoji se od fiksnog i varijabilnog dijela. Varijabilni dio ovisi o potrošnji vode, dok je fiksni dio isti neovisno o potrošnji. Na web stranici vodoopskrbe i odvodnje provjerite strukturu cijene vode za vaše područje, kao i pregled kategorija potrošača koji ostvaruju pravo na određene popuste. Na istoj web stranici možete saznati informacije o cijenama opskrbe vodom putem autocisterni. Trebam li vodoopskrbi i odvodnji prijaviti stvaran broj članova kućanstva? Da, kako bi se ravnomjerno obračunala potrošnja vode na sve članove kućanstva. Kome se obratiti u slučaju kvara na vodovodnim i kanalizacijskim instalacijama? Ovisno o dijelu instalacije na kojem je nastao kvar, potrebno se obratiti nadležnim službama vodoopskrbe i odvodnje, odnosno upravitelju zgrade. A kome se obratiti kad je potrebno čišćenje septičke jame? Na web stranici vodoopskrbe i odvodnje nalazi se popis koncesionara za čišćenje i pražnjenje septičkih i sabirnih jama. Koristite online uslugu Moj Vio vodoopskrbe i odvodnje. Ova usluga omogućuje vam pregled računa i uplata, unos stanja vodomjera, prijavu kvara, reklamacija i prijedloga. I ne zaboravite, u svakom trenutku imate pravo uputiti prigovor, prijedlog ili uputiti pohvalu. Na web stranici vodoopskrbe i odvodnje potražite kontakte kome se možete obratiti u slučaju kad želite uputiti prigovor, prijedlog ili pohvalu. Jeste li čuli za muzej vodoopskrbe i odvodnje? Muzej se nalazi u Maloj Mlaci, a virtualno ga možete posjetiti na web stranicama vodoopskrbe i odvodnje te Hrvatskog instituta za financijsku edukaciju.